Zavod u Pazariću trenutačno skrbi za 330 korisnika. Kako su pokazali nalazi revizora, ova ustanova za taj broj korisnika treba uposliti znatno više stručnog kadra. Prema federalnom pravilniku o standardima za pružanje usluga u socijalnim ustanovama, u Zavodu Pazarić trebalo bi biti zaposleno 183 radnika, no trenutačno ih je 149. Iz uprave tvrde kako nemaju novaca za upošljavanje novih radnika, niti da ima dovoljno stručnog kadra na tržištu rada. Pravilnik propisuje da bi Zavod Pazarić trebao imati jednog defektologa na 30 korisnika, te jednog logopeda i psihologa na 70 korisnika. U ovom trenutku taj stručni kadar Zavod Pazarić nema. Dakle, mi sredstva za prijem radnika i skrb o korisnicima moramo zaraditi. U ovom momentu mi nemamo financijska sredstva dostupna da bi primili nekih desetak stručnih radnika koliko je bilo optimalno trenutno u Zavodu. Napravljen je u julu mjesecu plan dugoročnog upošljavanja stručnog kadra. Iz uprave Zavoda Pazarić dodaju kako treba mijenjati način financiranja ove ustanove. Zbog dugovanja kantonalnih centara za socijalnu skrb od oko 1.100.000 konvertibilnih maraka prema Zavodu, nije moguće govoriti o boljim uvjetima za korisnike. Roditelji djece sa poteškoćama u razvoju, koja su smještena u nekim drugim ustanovama, ogorčeni su na to da se situacija u Pazariću svih ovih godina nije znatno promijenila. Evo ja sad na ovaj dan stojim ovdje pred vama i apelujem na javnost da se probudi, da se nešto učini, da se zaustavi više ovakav odnos prema deci u Pazariću i da se ova firma doslovno resetuje ili da se napravi kako treba ili da ne postoji. Mislim da resorno ministarstvo je neko ko je najodgovorniji, dakle osnivač, to je federacija, da treba napraviti i predočiti nam jasan plan i program rada, na koji način će se poboljšati rad Zavoda Pazarić. Kad kažem poboljšati, mislim na ono što se tretira i deinstitucionalizacija, odnosno adekvatna reorganizacija. Podsjećamo, slučaj Pazarić dospio je u središte pozornosti nakon što je u studenom 2019. godine zastupnica naše stranke u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine Sabina Ćudić objavila fotografije koje svjedoče o nehumanom tretmanu djece u ovom zavodu. Slučaj je dobio i sudski epilog na Općinskom sudu u Sarajevu, potvrđena je optužnica protiv tri bivša ravnatelja zavoda. Kako popraviti situaciju u zavodu? Okončanje sudskih procesa, krivična odgovornost za one koji su odgovorni za zlostavljanje štitnika i financijske malverzacije, posvećenost procesu deinstitucionalizacije, to znači postepeno zatvaranje zavoda kakav je Pazarić kroz upućivanje štićenika na život, u život u zajednici, pravo na školovanje, obrazovanje. Djeca u Zavodu Pazariću ne trebaju živjeti iza letalnih ograda. U Međunarodnim konvencijama o pravima djeteta i osoba sa invaliditetom, koje je Bosna i Hercegovina usvojila prije 30 godina, navedeno je kako je institucionalno zbrinjavanje djece s poteškoćama u razvoju štetno po njihov razvoj i sigurnost.